Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Showtime 112. Ovaj kanal posvećen je simulaciji leta DCS World, Digital Combat Simulator. Ako ne znate što je DCS World ili ste možda samo nešto načuli, prvo par riječi o samoj simulaciji. To je najrealističnija, najdetaljnija simulacija leta posvećena, fokusirana na borbeno zrakoplovstvo. Izdaje je ruska softverska kuća Eagle Dynamics, koja se bavi izradom simulacija leta još tamo od 90-ih, kada su počeli sa igrom Flanker. I sam DCS World je isto već neko vrijeme na tržištu, prva verzija je izašla 2008. godine, ali ona se neprekidno razvija, usavršava i širi se ponuda modula koji su za nju dostupni. Igra je modularnog tipa, što znači da imate nekakvu jezgru na koju onda možete dodavati module kao što su dodatni zrakoplovi, helikopteri ili mape, odnosno područja. Trenutno je dostupno nekoliko desetaka zrakoplova i helikoptera, počevši od onih iz Drugog svjetskog rata pa sve do lovaca četvrte generacije. Zanimljivo je da je igra u svojoj osnovi besplatna. U tom besplatnom paketu dobit ćete, znači, samo jezgru igre i tri modula. Prvi modul je mapa, odnosno područje Kavkaza. On obuhvaća teritorij Gruzije, jugozapadne Rusije, jedan dio Turske i veći dio Crnog mora. A od zrakoplova imamo kao prvo trenažnu, nenaoružanu verziju poznatog američkog lovca Mustang iz Drugog svjetskog rata. I drugi zrakoplov je Suhoj 25T. Njemu će biti posvećena ova serija tutoriala. Suhoj 25 je inače ruski laki bombarder, odnosno jurišnik. Njegov razvoj započeo je još tamo potkraj 60. godina prošlog stoljeća, da bi 10. godina kasnije započela serijska proizvodnja i uvođenje u upotrebu. Prvenstveno u tadašnjem sovjetskom zrakoplovstvu, pa onda u zemljama saveznicama i nekim zemljama trećeg svijeta. U osnovi to je avion za blisku zračnu podršku trupama na zemlji. Tu mu je temeljna namjena. Ideja je bila da se stvori neka moderna verzija poznatog šturmovika iz Drugog svjetskog rata, a glavna filozofija kod dizajna bila je žrtvovanje brzine u zamjenu za oklopnu zaštitu. Prethodni zrakoplovi te namjene bili su uglavnom prilagođeni nadzvučni lovci, što se nije baš pokazalo kao najsretnije rješenje, jer brzi avioni jako teško uopće mogu uočiti cilj na zemlji, a kamoli još ga i pogoditi. I zato se zaključilo da treba napraviti jedan sporiji zrakoplov, ali čije bi preživljavanje na bojištu bilo omogućeno čvrstoćom, odnosno oklopnom zaštitom vitalnih dijelova. Vitalni dijelovi su Suhoja 25 ako su zaštićeni titanskim pločama, prvenstveno pilotska kabina, tankovi goriva i još neki dijelovi. Te titanske ploče mogu čak izdržati direktne pogotke iz lakih protoavionskih topova kalibra 20 ili 23 mm. To je prva nekakva, recimo, prednost ovog zrakoplova. Druga prednost je to što raspolaže vrlo širokom lepezom naoružanja koji može nositi i koristiti u borbi. Za početak tu je interni top kalibra 30 mm, mogu se nositi još i dodatni topovi na podesnim točkama ispod krila, zatim razni kalibri neođenih raketa od 57-250 mm, pa razne slobodno padajuće bombe, kako one opće namjene, tako i neke specijalne, kao što su recimo kazetne zapaljive, usporene i slično. I konačno, značajan broj navođenih bombi i raketa. Vrste navođenja su prvenstveno one sa laserskim navođenjem, ima par verzija koje imaju televizijsko navođenje i konačno tu su još i proturadarske rakete. Ova zadnja kategorija čini zrakoplov pogodnim, osim za svoju temeljnu namjenu, još i za funkciju suzbijanja neprijateljske protoavionske obrane. Suhoj 25 je inače korišten u velikom broju raznih borbenih sukoba, počevši od ruske intervencije u Afganistanu u 80. godinama, gdje se pokazao prilično učinkovitim, pa zatim u postsovjetskim sukobima
dva čečenska rata u rusko-gruzijskom ratu 2008. To čak na obje strane. Korištenje čak i u našem susjedstvu. Makedonija ga je koristila u borbama protiv albanskih pobunjenika, gdje su njima upravljali ukrajinski piloti, plaćenici. Koristi se još, Rusi ga koriste još i u trenutnoj intervenciji u Siriji. A jedna dosta zanimljiva primjena meni osobno je kad ga je peruansko ratno zrakoplovstvo koristilo za presretanje lakih zrakoplova koji su švercali drogu. Su-25 nije lovac i njegove mogućnosti zrak-zrak su prvenstveno defanzivne, ali po nekim uvjetima mogu biti i ofanzivne. Inače, ova konkretna verzija Su-25T započela je svoj razvoj nešto kasnije, u drugoj polovici 80-ih, ali zbog nekih okolnosti nikad nije ušla u serijsku proizvodnju. Konkretno, razvoj je dovršen upravo u trenutku raspada Sovjetskog saveza, pa onda nije bilo ni sredstava, vjerojatno ni volje da se započne nekakva nova serijska proizvodnja uslijed rezanja budžeta i smanjivanja oružanih snaga. Proizvedeno ih je samo nekakvih 12 komada. No, međutim, usprkos tome, evo, Eagle Dynamics je upravo taj zrakoplov stavio kao osnovni u svojoj igri. Možda ima veze s time da, za razliku od nekakve temeljne varijante, ovaj zrakoplov posjeduje head-up display sa prikazom osnovnih letačkih podataka o letu, što ga vjerojatno čini jednostavnijim za upotrebu od strane početnika, jer ne treba toliko spuštati pogled na instrument ploču. Osim tog head-up displeja, te verzija nosi više goriva, ima veći borbeni dolet i ima još neku dodatnu elektroniku, prvenstveno ciljnički sustav škval. To je u osnovi jedna televizijska kamera u nosu zrakoplova koja omogućuje otkrivanje meta i ciljanje na puno većoj udaljenosti nego što bi to bilo moguće golim okom, a slika sa sustava se onda prikazuje na ovom velikom ekranu koji se nalazi u gornjem desnom kutu instrument ploče. Su-25 nije glamurozan avion kao recimo kao što su lovački zrakoplovi, on je više ono što se naziva radnim konjem. No međutim, još i dan danas čini okosnicu recimo ruskog zrakoplovstva i pod određenim okolnostima može biti i itekako koristan i upotrebljiv. I zato mislim da zaslužuje tutorial i na hrvatskom jeziku. Postoje tutorial i na engleskom i na nekim drugim jezicima, ali eto, nekome će vjerojatno biti korisnije da čuje i na hrvatskom. Toliko o tome u ovom prvom nastavku. Vidimo se uskoro u sljedećim nastavcima. U idućem nastavku bavimo se pilotskom kabinom i instrumentima na instrument ploči. A do tada, pozdrav svima!